Happy birthday, Mr. President. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Dobro večer i dobrodošli u, ajmo se slagat, jubilarnu 29. epizodu Primetima. Moram reći na početku da se sam često iznenadim što sve otkrijem radeći ovu emisiju. Evo recimo, sjećate se kultnog gospodina iz Srbije koji je objašnjavao kako veliki štakori žive u njegovom sirotinskom naselju. Pa pacovi otprilike po 2 kile komad, ko zec, ima i zvinjedeti, ima i mišovi, ima i svašta. Na kraju nije bilo sve tako crno. Čovjek je, kako je sam za sebe rekao, pa ja sam penzioner, neki veliki drmr. I kao veliki drmr je završio kao šef cestovnog poduzeća u Srbiji. Su svi putni pravci prohodni? Jesu svi. Putni pravci su prohodni prvog i drugog prioriteta. Samo imamo malo problema oni koji su trećeg prioriteta. Mislim, je li to on? Zvuči kao on, ali pogreši čovjek. Pogreši ministar obrazovanja i znanosti Pavo Barišić kad piše znanstveni rad i plagira tuđe djelo. Odbor za etiku u znanosti donio je odluku 21. prosinca prošle godine. Odluka je kako je aktualni ministar obrazovanja i znanosti Pavo Barišić djelomično plagirao, to jest preuzeo ideje, misli i riječi drugog autora u svom predmetnom članku. Dakle, Barišić je sagriješio mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj Čekaj malo. Pa nema kod Barišića kajanja. Pa donedavnom predsjedniku tog odbora za etiku, akademiku Vlatku Silobrčiću, dolazili su mailovi iz Agencije za visoko obrazovanje dok se bavio ministrovim slučajem i u tim mailovima su bili apeli da cijelu stvar pusti na miru. Na samim sjednicama odbora prisustvovali su ljudi koji tu ne bi ni trebali biti. Rekli ste da je ministar poslao svog izaslanika da kontrolira štetu državnog tajnika. Kakva je njegova uloga bila u raspravi? Pa, gledajte, prvo je neobično da dolazi na sjednicu odbora. Smisao odbora je da daje ekspertna mišljenja koja su potpuno neovisna. Kako možete biti neovisni kad ministar pošalje nekoga da sjedi s nama, pazi što govorimo i zapisuje što govorimo? To je apsolutno suprotno svakoj ideji autonomnog odlučivanja i to me samo podržalo u mojoj odluci da dam ostavku. Da, već vidim tog državnog tajnika kako se šetucka tamo po prostoriji odbora i kaže Silobrčiću, čuj imaš lijepi odbor za etiku u znanosti i visokom obrazovanju. Ovo je baš šteta da mu se nešto dogodi. Kapiraš? It's not personal, Sonny. It's strictly business. Da, taj Barišićev biznis među ostalima sada želi ugroziti i najugledniji hrvatski znanstvenik u svijetu, Ivan Đikić, koji pisma piše premijeru. U ovom trenutku na izravnoj vezi putem Skype-a je Ivan Đikić. Gospodine Đikiću, dobro večer i dobrodošli u Dnevnik N1. Što vas je ponukalo da pišete premijeru? Dobro večer vama i gledateljima. Mislim da je to jedna odgovornost znanstvenika i mene kao na neki način javne osobe u Hrvatskoj da iznesem svoje mišljenje. Osobno sam i pisao premijeru i čuo sam se s njim prije toga i želio sam ga samo upoznati sa situacijom koja je jako štetna za Hrvatsku, za hrvatske studente, učenike, pa i znanstvenike u inozemstvu, jer imati ministra koji ima dokazani plagijat je jednostavno nedopustivo u standardima Europske zajednice, a ja se nadam apsolutno nedopustivo i u Hrvatskoj. Ah, taj simpatični profesor Đikić koji nekako uporno zaboravlja da njega valjda kao najvećeg živućeg hrvatskog znanstvenika nismo primili u Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnosti. Mislim tako da su kod nas standardi ipak drugčiji, profesore, znate. Ovdje se baš te nečasne radnje koje ste spomenuli nagrađuju ministarstvima i akademskim titulama, a pošteni vrijedni ljudi odlaze van, kao uostalom i vi. A što Barišić kaže na udar od ovakvog uglednika i na to pismo premijeru? To pismo potpore još nisam dobio, toliko primam pisama potpore da nisam stigao još to pročitati, čitam i po redu. Pa dobro, ako je premijeru pisao, vjerojatno je dao i potporu za moj rad. Molim? Šta pričaš ti?
Kažete da je to politički progon, pa je li onda i pismo znanstvenika Đikića politički progon? Toliko znanstvenika potpore dobivam da još ne stignem sve pročitati. Ja se nadam da ih i vi čitate. Dobro, je li on ovdje zafrkava novinare ili ima nekakvo oštećenje mozga? Pa na koju foru je Đikićevo pismo potpora njemu? Nije sad ni toliko čudno što on ne vidi problem u plagiranju kad očito naopako vidi svijet oko sebe. Ali ovi što sigurno vide sve ispravno i kako bi trebalo biti ispravno, ovi kako se zovu mostovci, oni sigurno već imaju potpisan zahtjev za smjenom plagijatora. Slučaj ministra Barišića nije mogao izbjeći potpredsjednik vlade i ministar uprave Ivan Kovačić. Ipak konkretan odgovor morat ćemo pričekati jer Mostu kao inače treba nekoliko dana da zauzmu stav. Samo malo kolegice Biličke Serović, samo malo. Je li to sad bio sarkazam? Mislim, to je Bornin i moj teritorij. Kakve su to fore? Mislim, dobro je to, ali ono, ubacujete nam se u posao. Šta sam ja? To sam ja sad trebao reći. Šta da ja sad radim, a? Morat ću preći na svoj A materijal. Predsjednicu Republike Hrvatske, Kolindu Grabar-Kitarović i njezin službeni, privatni put u SAD. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović izazvala je burne reakcije zbog svog posjeta Sjedinjenim Američkim Državama. Hrvatska javnost, ali i političari su podijeljeni. Je li to bio privatni ili službeni posjet? Slažu se ipak u tome da je bio neprimjeren i nedostojan funkcije koju obnaša. Zločestih ljudi i zlih komentara. Kao što se vidi na ovoj fotografiji, predsjednica se sastala s budućim potpredsjednikom Pensom ili ti ogradom na hrvatskom. Da, to je dosta jadno. Čovjek zapravo ne vidi razliku između modnog mačka i njegovih Adobe fotošestvija i predsjednice i njezinog poziranja pred Bijelom kućom, koja uz ovaj televizijski objektiv izgleda kao da je udaljena 5 km. Jednako tako mogla pozirati i pored Vašingtonskog spomenika, što bi bio svakako bolji simbol o kakvom golom falusu od predsjednice se ovdje radi. Mislim, koliko smo zapravo smiješna zemlja najbolje pokazuje ova njezina izjava. Ovo je posjet koji je službeni posjet i koji je usredotočen upravo na to da se iskoristi ovaj trenutak između dvije administracije, da se Hrvatska pozicionira kao čimbenik koji će doista aktivno sudjelovati u kreiranju američke vanjske politike. Ono što meni smeta, posebno u hrvatskoj vanjskoj politici, je što mi uvijek slijedimo nekoga, a nikada ne vodimo. Slatka bako Isusova. Jeste čuli to? Mislim, baš smo bijedna i mala nacija, ali od Danke Deutschland nisam čuo jadniju stvar. Znači, mi vodimo, a ne slijedimo. Onda kada dođemo pitati Amere, hej, a kako bi mi to mogli sudjelovati u kreiranju vaše vanjske politike? Mislim, gdje to piše u Ustavu Republike Hrvatske da je dužnost predsjednika provoditi američku vanjsku politiku? Mislim, čitao sam cijelu noć pročišćeni i zaprljani tekst Ustava i ja to nisam našao. Ali sam, čini mi se, pronašao odgovor na pitanje što je predsjednica zapravo radila u Washingtonu. Stoga je s nama mlađi modni dopisnik Newsbara koji nam se javlja izravno iz Washingtona. Mario, čujemo li se? Halo? Mario? Halo, ne čujem dobro. Ne čujem dobro. Halo? Mario, se čujemo? Izgleda da imamo neki tehnički poteškoća, možda ćemo morati ovo... Mario? Evo me. Ovdje sam, halo, Bog Domagoj, pozdrav iz Washingtona. Pozdrav Mario, ovdje iz Zagreba. Mario, zašto je predsjednica zapravo bila u Washingtonu kad se s nikim bitnim nije susrela? To uopće nije istina. Da? U globnoj kući Macy's u Washingtonu susrela se s najnovijom kolekcijom Yves Saint Laurent, s kojom je provela je više sati nego je protokol predvidio, ne? Čekaj, kako to misliš, kako to izgledalo? Pa gledajte, bilo je dosta prisnosti, da ne kažemo tijesnosti u nekim kostimima, ali našao se pravi broj. Dobro, je li bilo još nekakvih susreta? Pa bio je jedan susret na 15 cm na najvišoj razini sa mnogim manoloblanih cipelama. Da ne zaboravim i radni doručak u Tiffany's sa najboljim prijateljima svake predsjednice dijamantima. Tako znači. Dobro, ali zašto tako tajnovito, mislim, i zašto baš sad? Tajnovito, gledajte kolega. Mi moramo koristiti ovu tajnu šopingaciju jer Hrvatska ima mnoge unutarnje neprijatelje koje bi njezinoj predsjednici htjeli, ajmo reći, izbiti priliku za sjajne popuste u washingtonskim shopping centrima. SAD se trenutačno nalazi u specifičnom prilaznom periodu između dva velika blagdana Božića, Uskrsa i kineske nove godine. I vrijeme je za predsjedničinu šopingacijsku inicijativu je sada. Aha, razumijem. Da li ta njezina inicijativa ima nekakav službeni naziv? Mislio sam da nikad nećete pitati. Da. Uspravnica Georgetown, Downtown DC, DuPont Circle, gdje su uistinu strateški najvažnije mjesta za shopping u Washingtonu.
Da, to je dobro znati i zbog nas i zbog predsjednice. Kolega Mario, hvala vam puno na ovom javljanju i iscrpnim detaljima. Hvala i vama. Ćao. Povodom predsjedničinog visokog susreta s ogradom Bijele kuće, ili bolje rečeno susreta s visokom ogradom Bijele kuće, mediji su iskopali izjavu Gordana Jandrokovića, poznatije kao Njonjo, od prije 3 godine, a u kojoj je njonjao kako se Josipović susreo samo s potpredsjednikom Bidenom. Kada sam vidio da Josipović odlazi u SAD kao predsjednik RH, danas članice NATO i Europske unije, bio sam uvjeren da će se sresti s Obamom. No ne samo da se s njim nije sreo, nego i susret s potpredsjednikom Joe Bidenom prošao rutinski. Njonjo naravno nije ništa pronjonjao o predsjedničinom rutinskom susretu s ogradom, ali možda je u pravu. Mislim, koliko je uopće teško doći do Obame? Poštovani gledatelji, evo me kod ograde Bijele kuće, čak sam par metara bliži Bijeloj kući nego predsjednica. Ali idemo pokušati doći bliže. Što bi rekli u Zvjezdanim stazama, idem tamo gdje ni jedna Kolinda nije došla. Mr. President, thank you for receiving me on such a short notice. I just wanted to prove to my president that it's not so difficult to get a few minutes with you. I mean, she's disappointed. Why didn't you meet with her? She wanted more than just a White House fence. Right. Well, people always want more one way or the other. That's the nature of being president of the United States. My view is that this is the beginning, not the end of what is going to be a journey that takes some time. So next time and the next president might receive her in the White House backyard. She'll be happy to hear that. How would you describe our president's policies, this whole thing with standing in front of your fence? In terms of her policies, her government's policies, they were consistently anti-American. I think she would resort to rhetoric that probably dated back to the 60s and the 70s as opposed to today. Well, that's true. She's full of that propaganda talk from that era, and that's anti-American. Thank you, Mr. President. Muchas gracias. Muchas gracias. Oh my God, so you are a secret Muslim. I knew it. Eto, vidite da to nije tako veliki problem vidjeti se s Obamom. Naravno, frustrirana zbog reakcija javnosti na njezin put, predsjednica je odlučila pucati svih oružja. Kaže da je mobbingirana i za sve naravno krivila Srbe. To vrijeme smiješnim je pak predsjednica nazvala priče da je u Ameriku otišla kako bi izbjegla božićni domjenak Srpskog narodnog vijeća, ali je zato dodala da na njega i onako ne bi otišla jer se pretvorio u politički miting. Predsjednik SNV-a i to smatra skretanjem s afere putovanje. Kada god netko ima neku vrstu problema, onda naravno se okrene protiv Srba. To je istina. Ja kad me žena pita zašto WC nije očišćen, kažem Srbi. Čak mi je i kćer to usvojila, pa kad je pitam zašto je nered u sobi, ona kaže Srbi, tata. A sa Srbima je uvijek veselo. Prošli tjedan je bio prijem Srpskog narodnog vijeća povodom pravoslavnog Božića i Vučićev izaslanik je... Pa bio je Vučićev izaslanik, što očekivati. Narod sa jasenovačkim cvetom na srcu i duši ne sme i neće ni pred kim pognuti glavu, uz obećanje matične države Srbije da će ih u svim problemima i iskušenjima, kada god budu ugroženi, braniti svim raspoloživim sredstvima. Ova izjava je strašna, ali ne zbog nas Hrvata, nego zbog Srba u Hrvatskoj. Svi ti srpski radikali, Šešeljevci, Arkanovci, danas valjda umiveni u Vučićevim naprednjacima, su se temeljito iživljavali nad onih 250.000 Srba koji su nakon Oluje izbjegli u Srbiji. Ako je pobjedničko iživljavanje Hrvata nad Srbima nakon Oluje nešto što je već previše puta viđeno u povijesti, kako onda objasniti maltretiranje tih ljudi kad su došli u Srbiju među svoje? Nasilna preseljenja, mobilizacije, maltretiranja i taki će vas zaštititi. Ili ti boji se Vučića i kad obranu donosi. Naravno, Srbiji uvijek imate mogućnost preći među pravoslavne Hrvate, koji je izmislio Ante Pavelić, a iz naftalina je izvukao profesionalni huškač i svježe otpušteni TV voditelj Marko Jurić. Naš je cilj da kažemo dosta podaništvu, dosta saginjanju, dosta klanjanju, dosta tome da stalno moramo nekom objašnjavati i pravdati se jesmo li ustaše ili nismo. Takvima kojima to treba govoriti, treba im reći gospodo odjebite. Hriste Bože pomiluj, pa pred sveštenim licem da psuje u ime Oca i Sina i Čekaj malo. Jer se u hrvatskim pravoslavnoj crkvi ovo 3 prsta zapravo radi s 2 prsta, ne 3, jer je 3 srpski, mislim. Kako bilo? Zbog ovog psovanja pred sveštenim licem neka Jurić
Za pokoru izmoli 2 oče naša, 3 zdravo Marije, 4 slava ocu i 5 Srba neka istuče. Amen. Ovakve stvari, poput Ustaške pravoslavne crkve, ustaških ploča, projekta Velebit i Marka Jurića, će se događati sve dok se gospodinu premijeru Plenkoviću konačno ne spuste testisi u mošnje, kao što možemo vidjeti na ovoj slici. Ovakav bezmudi premijer nema kapaciteta obračunati se s tim pojavama, kojih će biti sve više uslijed procvata bezmudosti. A da ne pobjegnemo predaleko od Srba u Hrvatskoj, otiđemo malo do Srba u Bosni, koji dalje ostaju najveći Srbi od svih Srba, veći Srbi od Srba u Srbiji. Ti Uber Srbi iz Republike Srpske proslavili su svoj ilegalni dan Republike. Uz pjesmu Marš na Drinu glavnom Banja Lučkom ulicom hodalo je 300-tinjak pripadnika policije i javne zaštite vatrogasaca. Čekaj malo, to nema smisla. Marš na Drinu. Pa to je domoljubna srpska pjesma iz Prvog svjetskog rata koja poziva na obranu od austro-ugarske vojske koja nadire iz smjera zapada. A ako Srbi u Republici Srpskoj pjevaju Marš na Drinu, to nema smisla. Mislim, što će oni na Drini? Njima je na Drini istočno Srbija, osim ako... U svakom slučaju, dakle, Republika Srpska je odlučena da afirmiše svoje dejtonsko izvorno ovlaštenje, svoj dejtonski izvorni položaj. Ukoliko to ne bude moguće, niko nas neće zadržati u Bosni i Hercegovini. Kuži, Marš na Drinu je poziv na napuštanje BiH i odlazak u Srbiju. Da, sad mi je jasno, sad ima smisla. Kupnja INA je i dalje jedna od glavnih tema. Novac se polako skuplja. Evo recimo, država se odrekla nekih novaca. A vlada je danas krenula i u čišćenje regulatorne džungle, kako je skup zakona i parafiskalnih opterećenja nazvala ministrica Dalić. Riječ je o 104 mjere koje bi tijekom ove godine kumulativno trebale rasteretiti gospodarstvo za 30% u prosjeku, što predstavlja procijenjenu uštedu poslovnom sektoru do 1,5 milijardu kuna. Da, 1,5 milijarde kuna si izbiješ iz džepa baš kad ti treba da skupiš za INA-u. Ideja dolazi od ministrice Martine Dalić, od koje, kako čujemo, dolazi ideja kako skrpati novac za INA-u. Pa recimo da je taj prijedlog došao iz redova, dakle, HDZ-a, konkretno potpredsjednika Dalić. I sad se postavlja pitanje kako to ministrica uspijeva ne biti u sukobu interesa dok je muž sjedi u upravi INA-e. Tipa, što, muž ne želi pričati o INA-i? Ona kaže ne, to je sukob interesa. Ode spavat ministrica, a muž joj krene šaptat u uho. Prodaj HEP-a, kupi INA-u, prodaj HEP-a, kupi INA-u, prodaj HEP-a, kupi INA-u. I sutra se ministrica probudi i kaže da ima sjajnu ideju što će s INA-om, ali mu ne smije reći, pa će čuti na njezinoj tiskovnoj konferenciji. To je kao u onom filmu, ona državna insekcija, kako se to... Da, Inception. Tako su i jadnom Ivi Sanaderu ušli u glavu i pokrali INA-u. A INA koja je metafora za polovni auto s problematičnom elektronikom kojeg smo prodali dok je još nešto vrijedio, a sada ga s još više kvarova pokušavamo otkupiti nazad, taj auto, ta INA je ovih dana doživio gadan kvar. Džihadisti Islamske države raznijeli su INA-ino postrojenje u Siriji, potvrđuje ministar vanjskih poslova. Da, INA je eksplodirao motor, jedina stvar koja je vrijedila, ali je mi i dalje pokušavamo kupiti, a zbog ovih smanjenja državnih nameta imamo manje novaca. Ovaj plan ne može ne uspjeti. Doviđenja.